doista je zahtjevan, ne postoje baze podataka na iz kojih možemo sve izvlačiti i podaci o svim osiguranicima, to tek treba stvoriti. Naši ljudi očekuju da pritiskom na gumbić sve to iskoči van, a to baš i ne ide tako. I drugo, zadovoljan sam s time da smo puno, puno računali i vidjeli stvarno stanje naših obiteljskih mirovina onako kakva je i na temelju toga došli do ovog kompromisa, jer ovaj model je kompromis između, ajmo reći, pravičnog po principu uzajamnosti i solidarnog u mirovinskom sustavu, jer solidarnost nije ono daje onome koji ima manje, nego je solidarnost u osiguranju u slučaju starosti i bolesti, što je puno značajnija dimenzija od čiste pravičnosti u mirovinskom sustavu. Dakle, nisam euforičan, ali sam zadovoljan s time jer su ovo primjereni koraci onom što smo politički dogovorili da ćemo napraviti i onom što je ministarstvo planiralo učiniti na bazi obiteljskih mirovina, a svi zajedno smo ih okarakterizirali da su one najniže u odnosu na ukupno uplaćene doprinose tijekom radnog vijeka bračnih drugova.